Knjiga proroka Amosa, glava prva. Riječi Amosa koji bijaše između pastira iz Tekve, što vidje za Izraela za vremena Ozije cara Judina i za vremena Jeroboama sina Joasova cara Izraelova 2 godine prije trusa. Reče dakle, Gospod će riknuti sa Siona i iz Jeruzalema će pustiti glas svoj i tužit će stanovi pastirski i posušit će se vrh Karmelu. Ovako veli Gospod, za 3 zla i za 4 što učini Damask neću mu oprostiti, jer vrhoše Galat gvozdenom branom, nego ću pustiti oganj u dom Azaelov, te će proždrijeti dvorove Benadadove. I polomit ću prijevornice Damasku i istrijebit ću stanovnike iz polja Avena i onoga koji drži palicu iz doma Edenova i otići će u ropstvo narod sirski u Cirenu, veli Gospod. Ovako veli Gospod, za 3 zla i za 4 što učini Gaza, neću joj oprostiti, jer ih zarobiše sasvim i predaše Edomcima, nego ću pustiti oganj u zidove Gazi, te će joj proždrijeti dvorove. I istrijebit ću stanovnike iz Azota i onoga koji drži palicu iz Askalona, i okrenut ću ruku svoju na Akaron, i izginut će ostatak filistejski, veli Gospod, Gospod. Ovako veli Gospod, za 3 zla i za 4 što učini Tir, neću mu oprostiti, jer sasvim dadoše u ropstvo Edomcima i ne sjećaše se bratske vjere, nego ću pustiti oganj u zidove Tiru, te će proždrijeti dvorove njegove. Ovako veli Gospod, za 3 zla i za 4 što učini Edom, neću mu oprostiti, jer goni brata svojega mačem, potrvši u sebi sve žaljenje i gnjev njegov razdire jednako i srdnju svoju drži u vijek. Nego ću pustiti oganj u Teman i proždrijeće dvorove u Bozri. Ovako veli Gospod, za 3 zla i za 4 što učiniše sinovi Amonovi, neću im oprostiti, jer paraše trudne žene u Galadu da rašire među svoju. Nego ću zapaliti oganj u zidovima Rabi, te će joj proždrijeti dvorove svikom u dan boja i zburom u dan vihora. I car će njihov otići u ropstvo, on i knjezovi njegovi s njim, veli Gospod.